Poštovani gledatelji, srećan pozdrav! U današnjem 16. donosim vam specijal emisiju u kojoj smo otišli u goste kod Diva iz splitskog predgrađa. Već pogađate, riječ je o Slogi iz Mravinaca. Naime, ova ekipa ove sezone po prvi puta nastupa u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi Jug, a imaju i najboljeg strelca Mario Amarovića, koji je u dosadašnjem dijelu ovog prvenstva zabio najviše pogodaka. Naši domaćini iz Mravinaca već nas nestrpljivo čekaju. Gospodin Zdravko Perko, predsjednik kluba, zvao me već nekoliko puta, zato nećemo ga ostaviti ovdje u očekivanju, nego da ga odmah i pozdravimo na početku naše emisije i putovanja u Mravinicima. Gospodin Perko, dobar dan. Dobar dan. Uspješni predsjednik, uspješnog kluba, mladog u ovom rangu natjecanja 3. HNL Juke. Da, evo, prva sezona nakon skoro 30 godina od kad smo igrali negdje tamo 90-ih u ovom rangu natjecanja i sad ove godine, nakon par godina što smo se borili za taj plasman, ove godine smo krenuli u 3. HNL. Evo, uspjeli ste to stvari, dobro stojite u ovom natjecanju, imate i najboljeg strijelca, sve ste to uspjeli izbalansirati, kako to, nije lako ovdje. Da, pa da, stvarali smo u momčad već nekoliko godina, Siniša Jarić je već 3-4 godine tu kod nas i polako smo svake godine pokušali složiti momčad i sad je naša momčad nekako, rekao bih, dobro izbalansirana nekako i sa iskusnim igračima i sa mladima. Imamo naravno najboljega strijelca, najboljega trenera, najboljega predsjednika i to je tako. Idemo onda za ovaj zeleni stadion, oni tu i rade te dobre rezultate. Ovaj naš stadion je u samom središtu mjesta i tako nekako i Sloga u središtu interesa mještana i nas u klubu. I svi mi koji smo u upravi nastojimo da taj klub svaki dan ili svake godine što bude što bolje, naravno. Ne samo seniori, nego i svi mlađi uzrasti. Imamo puno mladih igrača, imamo uzrasta od svih kategorija, imamo dvije uzrasne kategorije prednatjecatelja, tako da nastojimo na svim poljima biti ovaj nekakav uzoran klub. Evo baš smo spomenuli najavi, gotovo nema tko ne zna za Slogu iz Mravinaca, ne samo u Dalmaciji, nego i u cijeloj Hrvatskoj u posljednje dvije godine. Imali ste tu kup utakmicu sa Dinamom koja vas je itekako promovirala i pružili ste dobar otpor. Kad se prisjetite toga, bili ste jako blizu, ali nije to najvažnija stvar te priče, nego da ste se pojavili, pokazali zapravo. Da. Da, to je tako se to poklopilo. Mi igrali smo i tu utakmicu dobro, međutim smo imali još jednu utakmicu prije toga protiv Solina, našeg gradskog rivala, i njih smo uspjeli pobijediti tu kući, za osvojiti kup. Od Dinama smo izgubili, a prije toga smo dobili Koprivnicu gore u gostima, tako da je to, eto, malo je bilo tako medijski popraćeno i to nas je, recimo, ajde, medijski malo isprofiliralo, međutim, puno je tu bilo i rada i odricanja pustih tih godina da bismo došli do toga. I sve je to nekako stalo u tu jednu utakmicu, međutim je bilo puno važnije da smo te godine nastavili dobro igrati, da smo se plasirali u 3. HNL. Traže igrači puno love, ovako da vas pitamo. Pa ne. Nas ne ulove, ja? Ne. Ne traže puno, ne treba im ne, puno, mislim, zadovoljni su. Pa gledajte, niko nije zadovoljan, ni ja sa svojom plaćom, ni vi sa vašom. Ali ono, pokrivamo i nekakve minimalne troškove, bar puta, da ne moraju trošiti svoj novac za dolazak na treninge u utakmice. Bitno da je sve redovno, da budu zadovoljni. Pa, nemamo problema sa financijama, mislim da smo stabilni što se toga tiče. Ja. Nama je cilj da budemo nekako, ne mogu reći baš samo održivi, ali da veliki dio sredstava dobivamo iz drugih izvora, ne samo iz lokalne samouprave. Evo, 3. HNL plan do kraja ove vaše prve sezone, gdje ste hit prvenstva za sad? Pa, nastojat ćemo i dalje biti hit prvenstva, imamo sada najvažnija utakmica sutra, koju igramo, i nastojat ćemo na svaku utakmici biti što je moguće bolji, nastojat ćemo svaku dobiti kako seniora, tako i u mlađim uzrastima. Svaka utakmica je priča za sebe i nastojat ćemo biti što bolji, što dulje biti hit prvenstva i što više bodova skupiti i uživati u nogometu zapravo, zato smo tu. Nogometni ste entuzijast, zaljubljenik, zato jeste ovdje, ali kako izgleda dan predsjednika Sloge iz Mravinaca, jednog kluba iz predgrađa, Diva iz predgrađa? Pa mi smo ova uprava recimo zadnjih 6, 7, 8 godina, mi smo nekako se uspjeli posložiti da svaki ima nekakve svoje odgovornosti u klubu. U početku smo to tako stvari posložili, donijeli smo nekakve zajedničke pravilnike, pravila ponašanja, tako da bih mogao čak i reći da sam prilično miran, jer imamo ljude u upravi koji se brinu za svoj dio odgovornosti, bih rekao. Tako da ja zapravo sve više i više uživam. I to je cilj, jer znači predsjednik mora uživati, jeli, pozdravljati ljude kad dođu na gostovanje i uživati u sportu. A ovi moji u klubu, oni su zapravo ti na kojima se to većinom lomi.
nekakve strateške odluke donosimo zajednički, nekakve odluke i tako. Ali trener je odgovoran za momčad, odgovoran za treniranje, za rezultate. Tajnik je odgovoran za svoj dio, ja sam za svoj, tako da bih rekao da smo se evo, uspjeli dobro posložiti. Znači za Slogu nema straha, jedino možemo očekivati ovdje još koji rang više i to je to. Pa gledajte, nema straha, on ima straha za sve, jeli? Da, mi smo, mi smo dosta smo oprezni i uvijek nastojimo svemu prilaziti sa dosta pozornosti i opreza bih rekao, tako da da nastojat ćemo što duže trajati, odnosno nismo Sloga mi, jeli? Sloga će biti iza nas, a da mi napravimo što je god moguće više u našem mandatu i da ovima sljedećima koji će doći za nas, da nešto stavimo, nešto kvalitetno. Za uspjeh svake momčadi, osim dobre ekipe, vrlo je važan i trener. Ovdje je Slogu iz Mravinaca vodi gospodin Siniša Jalić, koji uzima zapravo i glavne zasluge, naravno u svoj momčad, za ove odlične rezultate Sloge posljednjih godina. Pa upoznamo i Sinišu Jalića. Siniša, dobar dan. Kako dobar dan, živjeli, evo, hvala Bogu, dobro. Čim smo na terenu, dobro. Kažu, ovaj je trenerski kruk sa 7 kora zapravo. Pa evo, meni je 29 godina sam trener, možda ne izgleda to tako da je to puno, sa 25 godina sam prestao igrat Međurepubličku ligu tadašnju, ne? I 17 godina profesionalizma u Hajduka, plus Cibalija, Zadar, Mosor, druge i prve lige i tako. Ali dobro izgledate, dobro se nosite ovaj sa stresom ili je to zbog Sloge koja vam omogućuje uspjehe zapravo posljednjih nekoliko godina? Pa to je zato što ste stalno s mladim ljudima, uvijek pazim da i ja malo protrčim i odigram malo mali nogomet i malo svima uvijek na travi i onda to daje jedan eliksir mladosti. Kad ste vi zapravo došli u Slogu, kako ide taj vaš neki put, kako ste zapravo i došli u Slogu, je li to bilo namjerno? Obično bude slučajno, jel? Puno naših trenera ima visoki ego i onda kad vodiš drugu, prvu ligu, bija si u Hajduka i tako, i onda desi se da te zove jedan predsjednik koji ima jednu ambiciju, viziju i tako, da počnete nešto graditi u četvrtoj ligi. Na prijedlog predsjednika počeli smo točno prije 3 godine, ovo je četvrta godina da smo zajedno. Moje mišljenje je da je najvažnije da trener uvijek radi. Znači, nije bitno da je uvijek na terenu, je važno i da uvijek radi, a da ne bira i čeka neke bolje, unosnije ponude i tako. Ja mislim da su unosnije ponude nešto vani kad se ukaže treneru, a ovdje kod nas, ukoliko dobro radite i napravite rezultat, prepoznaće to ljudi iz drugih klubova. Sigurno su to i kod vas prepoznali, evo idemo malo se ustati, pošto treneri, vi ste uvijek često aktivni ovdje uz liniju, rijetko vi baš i sjedite. Iako ste vjerojatno u četvrtoj ligi imali razloga dosta sjediti, ekipa igrala odlično, sad isto igra dobro. Pa, po potrebi, nisam trener koji misli da Galamon i Vikon i Drekon radi publike, radi nekoga ko misli da bi trener tako trebao reagirati. Ja se derem 7 dana u tjednu, a kad dođe utakmica onda trebam sjediti i davati one osnovne upute. Tako da nisam od trenera koji će uz liniju raditi cirkus i od sebe i od ekipe i od kluba, nego mislim da u 7 dana mogu raditi cirkus na treningu i tako se ponašam. Znači ima cirkus na treningu? Pa na treningu dam sve o sebe i derem se, mislim, jedno 10 puta više nego kad je utakmica. Koji vam je najveći ovako uspjeh po vama sa Slogom? Pa mislim ulazak u treću ligu, jel, nakon 48 godina Sloga je ušla u treću ligu, jel, u taj rang. I kup koji smo prošle godine osvojili, županijski klub, kup kao četveroligaš gdje igraju i drugoligaši i svi, to je isto nakon 50 godina, tako da su to sa Slogom najveći uspjesi. Evo, dobro stojite u trećoj ligi, sad dobro vam ide? Pa igramo ono što možemo, koristimo maksimalno igrače i njihove sposobnosti baš u smjeru rezultata. I mislim da seniori trebaju igrati na rezultat, a ne na ljepotu i hoće li oni
hoće li oni izgledati ili svidit se nekome. Rezultat je veličanstvo koje se poštuje u seniorskom nogometu. Znači, možemo mi reći za slogu da je to jedna pametna ekipa, spoj mladosti i iskustva sa odličnim trenerom. Pa mislim da su igrači tu najzaslužniji. Bez trenera i jedne izvanredne uprave predsjednika koji... A ne bi vi sebe pohvalili malo barem ono? Ili pa, to u četiri zida, pa onako ja. Kad sebe izbrojite, pa eto. Pa znate šta, o vama kad trener govore neki drugi, a vi kod trener, ja ipak mislim da igrači igraju i da ukoliko oni provode moje ideje, a hvala Bogu, evo već 3 godine oni to rade uspješno, mislim onda da rezultat ne bi smija izostati. Tako je, igrač, vas nose, evo tamo se oni zagrijavaju, ali koji vam je tu ovaj igrač? Znamo mi ko je tu najveći strelac i to. Svi su zapravo bitni. To je ono ko roditelj, nema djeteta kojeg volite više. Ma nema. Ja pokušavam biti maksimalno pravedan i pošten. Oni kao mladi momci uvijek imaju svoju određenu viziju. Kapetan naš Mario Marović, mislim to se ne smije zanemariti tih golova koliko je ona dala u ove 3 godine od kad sam ja mislim jedno 70-80. To ste ga vi stvorili zapravo? Pa ne, ja ne bih rekao. Lutao on negdje možda, kakav je bio na početku, prvi vaš susret sa njim pa, i sad? Bilo je sitni sukoba dok on nije isto navika na ono šta ja želim i šta ja tražim od njega, ali seniori igraju za gol, on zabija i tu treba samo skinuti kapu. Kralj je onaj koji ugurne preko linije, tako u gol. Pa hvala Bogu, mislim igramo za golove. Trener, evo i štoperica vam već radi, uzeli smo dosta vremena, igrači vas čekaju, pa evo, puštamo vas mi, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Živjeli mi sretno dalje. Hvala. Znači, dan prije utakmice, malo ćemo napraviti zagrijavanja, malo ćemo napraviti gori 2 kola, nešto prekida, kratko malo špricu istrčati i to je za danas kao uobičajeno, kao svaki dan. Evo da i upoznamo tog velikog Marovića, najboljeg strijelca trenutno 3. Hrvatske nogometne lige Jug, o kojem svi pričaju, a pogotovo njegovi ovdje iz Mravinaca. Leni, dobar dan, živim. Dobar dan, kako si? Dobrodošli, ovo super. Najprvo pitanje je samo Leni, odakle Leni? A to Mario Marović Leni. Tako je, Mario Marović Leni, to je povodstvo od otaca dobija, tako nadimak taj u djetinjstvu i tako kako je bilo njemu, tako je ostalo i meni. Onda postalo je naširoko poznato izgleda. Evo ga, neupitna tvoja ljubav prema slogi. Kad je to zapravo započelo? Bio si negdje probao nešto, ali ovo je tu dom tvoj, osjećaš se najbolje ovdje, zabijaš najviše. Pa je, počeo sam prve novodne korake sam napravio ovdje i onda sam prešao u školu Hajduka, gdje sam bio 6 godina. Odradio mladinski pogon, vratio se vamo, preskočio juniore i igrao odmah za prvu momčad. Kako je to učio odmah prvu momčad? Ha, to je ono... Velika trema, gušt, neopisiv osjećaj, kao igraš sa seniorima, sa starima po 10 godina o sebe, ali stekneš rutinu brzo pa onda. Puno ti je to pomoglo? Ma je, da šta je, i pogotovo to sad vidim zapravo, nisam još, realno, nisam još ušao ni blizu najboljih igračkih godina, jer vidim svaku godinu, svaku sezonu, da jednostavno da se dižem igrački i iskustvom i sa svim, tako da i uz pomoć ovih starih kolega, vidim da je to stvarno dosta dobro. Koja ti je najbolja sezona za sad bila? Dobro, ova nije gotova, ovo je tek prva u 3. ligi sloge tvoja i... Ali koja ti je bila najbolja? Gdje si najviše zabio? S kom si najsretniji? Prošla sezona jer igrali smo, izborili smo ulazak u Hrvatski kup. Igrali smo s Dinamom, osvojili smo ligu suvereno, zabija sam 37 golova i u sezoni. Ta prošla je nekako. I pretprošla je bila dobra, ali ova prošla je najbolja. Uvijek je tu brojka negdje 30, 40, 30, 27. I je to lako zabiti toliko golova? Pa ljudi pričaju o brojkama, zapravo jedan gol je teško zabiti. Zna svako ko se bori s nogometom da je i taj jedan teško zabiti, a kamoli neku veću brojku. Tako da ono, stoji iza toga puno rada prije onoga šta niko ne vidi na treningu, tako da utakmica je samo šlag na kraju. Kažu najvažnija ekipa.
ko ti je najveća pomoć od suigrača za te tvoje pogotke? Sad ćeš ti reći da nećeš ti nikog izdvajati to, ali ja znam ko je, a ti možeš sad reći da imamo si iskren. Pa, pogodija si, reka si, realno ekipa je najvažnija, stvarno ne bi ti ja nikoga izdvaja, ali to, vam reći, Brane Borozan i Ante Baralić su nekako najviše asistencija direktnih imali, a prethodi svemu tome... Šta ti stalno plaćaš kavu njima, pa ti sato dode? A mora ne. A šta je s trenerom? Dužan sam i neku večeru još odavno, pa me sad imataju, ali... Sad imaju snimljeno, sad si gotovo. Je, ja, sad je poslije ovog, to je to. Sad je gotovo. Sad daj mi reci ovo šta je sa trenerom. Nahvalio to, ali rekao da niste od početka baš bili na istoj valnoj duljini. Pa znate šta, nekako mogu reći da stvarno on je od mene napravio pravog profesionalca što se toga tiče i u razmišljanju, stavima i prema treningu i odnosu prema radu. U početku malo sam bio kolosijeka jer nisam prihvaća te neke njegove sugestije i savjete i te treninge. Ali kroz kako više sam ulazio u to, postaja ozbiljniji, sve ozbiljniji, ozbiljniji. Napredova sam u igri i jednostavno ti njegove taktičke zamisli su meni puno pomogle, pomogle ekipi, jednostavno vidiš da donosi rezultat. Ovo je treća HNL Jug, prvi put najbolji strelac trenutno, kako su planovi do kraja sezone? Pa ja uvijek kažem najbitnije je realno kao novak u ligi da ostanemo u ligi, mi kao ekipa. Meni osobno najbitnije rezultat ekipe cilje i uspjeh ekipe. Ako mogu normalno zabijati, nadam se da ću zabijati dalje. Koji je cilj? Koliko do kraja sezone? Ajde vidimo. Ako ti pogodiš toliko, vodimo te na večeru, ako manje zabiješ, ti ćeš na ajme, me, skupa šta, sa Baraćem. Znaš šta, to mi je najgore, to mi je najgore prognoziran, da ne volim se, ja moram reći ureći. Šta ja znam? A reci manje, ajde, pocijeni se. Ajde, ja moram reći nekih 20-ak da bude. Sad je već 10. Za možda 20. Ja bi ja zadovoljan s 20. Ja bi bio zadovoljan s 20. Prva je sezona, treća liga, jaka je liga, tako da ne treba nikoga pocijeniti. Da klub bude dobar, jel tako? Tako je. To je znači najvažnije. A ništa, želimo ti onda puno uspjeha. A daj mi reći samo, mislim, ti si tu sad Ibrahimović iz Mravinaca, Petković je Ibrahimović sad u reprezentaciji. Sve neki Ibrahimović imali ponuda onda za tebe, mislim. Znamo kakav Ibro igrač. Ma ima ponuda, ima razgovora, ali definitivno stvarno želim se fokusirati na ovih 8 utakmica do kraja polusezone i onda nakon toga razmišljati o nečemu šta će biti sutra. Tu nekako svaka utakmica sljedeća mi je najbitnija prva ova sutra šta dolazi, tako da... A od Petkovića nisam tijel uzeti dres nakon Dinama, tako da iš kakvi igrač je postao. A bi sad uzeo? Ne Dinamo u reprezentaciji? Bi, sigurno bi, sigurno bi. Znači ipak cijeniš to, vrlo ste sličan ti. Je, dobar je, dobar je, stvarno ste jede i napredo, ali ga se imam. To je utakmica ovom ranicima gledi. Sretno tebi, sretno slogi i nemoj zaboraviti sad kad te ponude neke dođe. Hvala ti i pozvani sam na večeru šta bude s ovim starijom ekipom. Živim, ajde. Hvala vam. Evo ga sa mnom i Ante Barać, legenda zapravo treće Hrvatske nogometne lige Jug. Jedan sigurno od najzaslužnijih, kako je Leni rekao, zašto je Sloga ovako i visoko na ljestvici u novoj sezoni. Ante, pozdravljam te. Živio mi. Si mi dobar? Dobar, dobar. Evo, Leni, sve najgore od tebi rekao. Samo da znaš. Nema veze, ispravit ćemo to. Ali da si mu dodao najviše, za najviše pogodaka ti i Borozan. Tako to je. Istina. Je. Kako je živio negdje, live noge se zajedno slažu, pa eto tako onaj. Iako ne mogu se oteti dojmu da i drugi su igrači onaj. Se odigra na vrhunskom nivou i zato je taj rezultat i takav kakav je danas. A kako je žive sa njim na tom, na takvim strelcima? Pa nadane. Malo je teško, ali u većini slučajeva to je slatko. Slatko iskustvo jedno. Kaže da je dužan i neku večeru. Samo jesi to zaboravio? To ćemo na polusezoni riješiti kad se sve ovi dojmovi slegnu i to onda će biti vremena za večer. Daj mi reci ti kako si zadovoljan sa Slogom sada u ovoj trećoj ligi. Nema razloga biti nezadovoljan. Pa tako, ja sam prezadovoljan od početka, sam već ovdje 3,5 godine. Klub je u stalnom porastu, znači ja sam došao kad je bila županijska liga, prepoznao sam... Zapravo ti si njih i uveo tu gdje jesu, nećemo biti skromni, tako? Ne, tu ima veliki zasluga ostatak. Na čelu sa predsjednikom koji je to malo stabilizira i diga stvarno na veći nivo, dok ja mislim najveće zasluge i pripada našem treneru Jaliću koji je, mogu slobodno reći, van ove lige, čovjek koji je prošao puno toga i koji je svojim iskustvom donio i tu mirnoću i pobjednički mentalitet i izgradio i diga par igrača i tako, kad se sve to ukomponiralo,
van serijski talent kao što je Lenji, još par momaka, naš par iskusni. Sad smo tu gdje jesmo u trećoj ligi. Nagaze trener vas i vas starije, on je rekao da mora na vama da, na malo, zapravo pokazati. Nama malo veteranima da, malo nam dao Duška, ali ne uvijek. Ne uvijek, da. Ne uvijek, ja. Drži tu svoju crtu, onaj, disciplinarnost i rada, to mora biti, pa evo, tako i nama. Je. Ali mi uvijek malo sa strane, normalno, malo se uvatimo. Znaš kako to ide, ono, kad si starije. Čuješ, ima Ante Barać još jedan, jel vas mijenjaju, će se on prodati na račun tebe možda? Broj je drugči. Broj je drugči, eto, dva Ante Barača. Da, dosta sam igra sa Baraćima i protiv Baraća, ali evo, dva Anta, to je stvarno onaj rijetkost. Ali lako se snađemo, on je malo iza mene, čuva meni leđa i tako. Pomažemo jedan drugom i ukomponirali smo se dobro. Bolje dva nego jedan. Bolje, a nema lošeg Barača, pa onda. Mislim da će se i ostatak lige složiti, ima ih puno u lizi i u drugoj, trećoj, četvrtoj, pa mislim da će se i oni složiti da nema lošeg Barača. A ništa, onda sa odličnim Baraćem i boljim još Marovićem i ostalim dijelom ekipe, sretno i dalje u ovom natjecanju. Hvala. Da ideš sa svoje polovine put dolje, Grbi. Bajo i Bijuk tamo. Ovdje su nam Boko i Ante Barać, on je tamo, el, ovdje će nam doći Šime, ovdje sa Bokom, ovdje će Martino i Ante stati. Mali dogovor ovdje pao, odigrat ćemo svaki po tri penale, ali možda dovoljno tri, momci? Ma dosta i dva. Ili imaš ti jedan te želje, dva, jel? Koliko je ti, koliko je ti daješ? Koliko se vi god ovi dogovorite. Koji je dogovor? Koliko vi zabijate, ma neću ja danas. Loža? Zabij sve. Sve? Da. Ako ni jedan, vi njemu piće. Piće za sve, tako. Za sve, dobro. Dogovoren. Ja znam da mu je već on proći to stranu, sigurno. Znaš ga, jel tako? Ante, zavi mu da bar da ga policija ne zaustavi. Aj, Lenis, spasi se malo. Ipak zna. Znači, zna se ko pije, ko plaća danas, sigurno, tako? A? Zaradio si, majstore, dvije pije. Samo bi izgubio da bi čekao ti. A znaš šta je dobro? Jedino kod tebe promaš, jedino ti braniš, ovi drugi golman ne mogu ništa. Hvala. Znate gdje ćete poslije treninga? Odmah idemo da dug bude riješen, da dug bude. Hajde, sretno vam bilo onda. I naučite pucat te penale, Ante, Leni. Sluga iz Mravinaca, kao što ste vidjeli, simpatična družina, spoj mladosti i iskustva. Iz tog razloga im najviše želimo još puno, puno uspjeha na nogometnim travnjacima. Poštovani gledatelji, nadamo se da vam se svidjela ova naša odiseja po Mravincima, a vi nas pratite već sljedećeg tjedna u jednom novom 16 tercu.